Dobar dan, ovo je šesti prvi game tutorial. Ovaj put ću pričati o ekstenzijama XF. Kao što vidite ovdje i kao što znate, XF je GIMP-ova ekstenzija za slike i zauzima dosta prostora. Sad ovdje u ovom primjeru ovdje je 7 MB veličina ove slike, međutim to može da bude i mnogo više u zavisnosti od rezolucije i broja layera. Ako je veća rezolucija, ako ima više layera, dimenzije slike mogu višestruko da narastu, možda bude i više desetina megabajta. U GIMP-u postoji način da se smanji veličina te izlazne slike tako što će da se kompresuje. Ovdje sam već učitao sliku koju sam napravio u epizodi 54, ako se sjećate te epizode. Pozadinsku sliku sam preuzeo sa sajta koju vidite na ekranu. Blender 3D objekat ove devojke uslovno rečeno, pošto nije ljudsko biće, adresu odakle sam preuzeo taj 3D objekat možete vidjeti na ekranu i onda sam to kasnije renderovao u Blenderu i iskoristio za tutorial. I pošto mi je ova slika zgodna za priču za danas, iskoristit ću je ponovo. Dakle, kao što rekoh, veličina XF fajla u ovom primjeru je 7 MB i to se može smanjiti. Tako što ću kliknuti na file, save as. I sad umjesto ekstenzije XF ja mogu da stavim neku od ovih ovdje ekstenzije, na primjer BZIP, da bude XFBZ2 ili XFGZ. Ja ću testirati veličine, pa ćemo da vidimo kako to izgleda. Prvo ću BZ2, kliknut ću na Save. I zatim ću kliknuti opet File Save As i izabrat ću ekstenziju XFGZ i kliknut ću na Save. Također, umjesto kliktanja i traženja ekstenzije ovdje u ovoj listi, možete, ako znate na pamet, odmah ovdje ukucati xf.gz, xf.bz2 ili možete čak raditi i bez tačke, napisati samo xfgz i file save as xfbz2. Ja ću vam pokazati sve primjere, a vi onda koristite onako što je najviše odgovor. I kliknut ću na save. I dakle, sad ovdje imamo originalnu sliku koja, kao što vidite, zauzima 7 MB i sada ću to da uporedim sa XFBZ2. Kao što vidite, slika u XFBZ2 formatu je 3,1 MB. Dakle, više nego duplo manja veličina. I XFGZ, veličina fajla je 4,1 MB. Dakle, da biste uštedili prostor, najbolje da koristite XFBZ2, jer je najbolja kompresija. Takve slike se bez problema očitavaju u GIMP. Sad zavisi od operativnog sistema i od slučaja do slučaja. Nekad ćete moći direktno dvoklikom na file da učitate sliku. Ako se to ne desi, može recimo da se desi ovakav jedan primjer, recimo da se otvori Archive Manager. I u tom slučaju možete da uradite jednu drugu stvar, a to je da samo prevučete sliku u GIMP i učitat će se ta slika. Ili učitate tu sliku standardno sa File Open i kliknuti recimo na ovu ovdje sliku i učitati. GIMP podržava ta dva načina kompresije i zahvaljujući tome vaši XF fajlovi mogu da budu mnogo kraći nego što bi inače bili, time štedite prostor. Dakle, da ne dužim sad mnogo, samo da rezimiram, uz pomoć XFBZ2 i XFGZ možete značajno da uštedite prostor na vašem disku i da smanjite veličinu izlaznog fajla. To je bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnju i doviđenja.